Jednom kada je otkriven, tražio je sporazumni raskid ugovora o radu, no gradski oci to nisu prihvatili. Ivica Puljak je odlučan, želi povratiti povjerenje u javnu upravu i javne službe. Naše uvjerenje je da i u gradskoj upravi i u gradskim tvrtkama većina zaposlenih su marljivi, pošteni i vrijedni radnici i da dobro obavljaju svoj posao na dobrobit naših građana. Među njima uvijek u svakom žitu ima kukolja, pa imaju onih ljudi koji dobro ne doprinose radu, koji ne poštuju niti radno vrijeme, niti ponekad niti dolaze na posao. A da bi zaštitili radnike od neradnika, uhvatili su se u koštac i s tim problemima, kazao je prvi čovjek grada. Pri tom je naglasio kako se ne radi o nikakvoj političkoj odmazdi. S obzirom da mi djelatnike gradske uprave i gradske tvrtke dijelimo samo na radnike i na neradnike, mi niti ne znamo za većinu od njih kojoj političkoj opciji pripadaju, niti nas to zanima. I nitko neće biti diskriminiran zato što je pripadnik bilo koje političke opcije. Detalje konkretnog slučaja s javnosti je podijelio zamjenik Bojan Ivošević. Početkom 8. mjeseca ove godine služba nas informirala kako jedan djelatnik koji se nalazi na godišnjem odmoru i koji u gradskoj upravi nije bio još od sredine 5. mjeseca, dan nakon drugog kruga izbora i drugi dan nakon drugog kruga izbora, magično se, što mi kažemo, timbrao na ulazu u gradsku upravu da je došao i otišao s posla, bez da ikad bio u ovoj zgradi. Radi toga smo pokrenuli internu istragu koristeći videonadzor gradske uprave te provjeravajući prijave unutar sustava kartica. Evidentirali smo koja osoba je to radila u njegovo ime. Navedena osoba odmah je priznala navedeno djelo, ispričala se, protiv nje je pokrenuta teža povreda službene dužnosti i snosiće određene financijske učinke na njenu plaću. Ali tad smo se zainteresirali za ovaj slučaj. Zanimljivo u ovom slučaju da se radi osobi koja da je iskoristila sve pogodnosti svih mogućih zakonskih razloga za ne prisustvovati poslu, to bi završilo krajem 9.-10. mjeseca i ona bi tada u godinu dana na poslu bila isključivo nepuna 2 mjeseca. A ta osoba na taj način 10 mjeseci ne bi prisustvovala poslu iz ovih i onih razloga, pojašnjava Ivošević. S obzirom da je navedena osoba već bila i tema medijskih natpisa o tome da postoji određena sumnja da uopće nije bolesna kada se ne nalazi na poslu ili uzima neplaćeno i tako dalje, već da radi drugi posao. S obzirom da smo imali informaciju da taj posao radi van Republike Hrvatske, u suradnji sa MUP-om provjerili smo da li se ta osoba uopće nalazi na tlu Republike Hrvatske. Ono što smo dobili da je 28.5. osoba napustila Republiku Hrvatsku bez da se u nju vraćala, a da je 1.6. i 3.8. osoba, ne znam kako, s obzirom da nije bila u Hrvatskoj, pregledana od strane svoje obiteljske liječnice i dano joj bolovanje u 8. mjesecu na puna 42 dana. Zašto 42? Jer ako dajete 43. dan bolovanje, onda se mora provesti i vještačenje. Čime mislim da je evidentno da se radilo o smislenom maksimalnom guranju granica dokle se nekoga može pokriti u neradu, u izbjegavanju radnih obaveza i omogućiti mu raditi na drugome mjestu. Prijavu smo izvršili prema HZZO-u. Sada se čeka reakcija HZZO-a i njihove inspekcije, odnosno koje će konsekvence snositi liječnica koja je omogućila pacijentu bolovanje, a da nije bio na pregledu početkom lipnja i početkom kolovoza. Nije se pojavio na poslu, dakle pročelnica je pozvala da dođe na posao se nije pojavio, da nakon 8 dana nepojavljivanja na poslu, u biti automatski mu se prekida ugovor o radu. Kako on nije radio, on nije radio već godinama, dakle njegovo radno mjesto praktički nije ni potrebno. Ja mislim da Banovina sada ima oko 398 ili 397 radnika. To je dugo vremena nije bilo manje od 400, ja mislim od 2006. ili 2007. godine. Zaposlenik na kojeg je na godišnjoj razini iz gradske blagajne odlazilo oko 150.000 kuna, nije upraznio realno radno mjesto jer nije radio ništa. To znači da svako izmišljeno radno mjesto, svako mjesto koje je nepotrebno je 100 do 150.000 kuna godišnje. Da, to vam je jedan nogometni teren ili jedno dječje igralište godišnje. Gdje će se preusmjeriti na taj novac? Pa taj novac će, recimo što se tiče javnih službenika, to ono što mi govorimo, s obzirom da su plaće vrlo često javnih službenika u biti podcijenjene, ono što mi bismo zadržali, isti budžet za plaće, a kako smanjujemo broj zaposlenika, tu se može tražiti prostor da se nagrade oni koji rade. I mislim da je to pošteno prema svima. S novcem koji je primao, a očito nije zaradio, moglo se primjerice zaposliti još jednog komunalnog redara.
Demontirali su štandove, a jutros ponovno predali molbu da im se produži koncesija. Usred ljeta ostati bez sredstava za život nije ljudski, žali se Ivica Marin iz Splitske udruge branitelja umjetnika, koja je imala koncesiju s južne strane Đardina 10 godina, još iz gradonačelničkog doba Ive Baldasara. Kako zakon nalaže gradonačelniku da nam da do 90 dana, do sada smo imali dozvole do sredine ljeta, onda u sredini ljeta mi bi dozvolu ponovo zatražili produženje i to je do sada funkcioniralo, evo do ove godine. Znači, mi smo predali, ja sam 1.3. razgovara sa gospodinom Bojanom, koji nam je rekao da nema problema za nas, da ipak smo i uredni, uredno plaćamo, tako da slobodno predam papire. Ja sam papire preda i nakon 20 dana on je osobno stopira, dali su ostavku, tako su nas ostali na nebu na zemlji. Ja sam bio prinuđen krajem 5. mjeseca tjedan dana štrajkat glađu dok se to sve ne riješi, a u međuvremenu 4 puta smo dobivali iz grada obavijest možete slobodno stati, a onda nakon nekoliko dana je stopirano bilo. Dobili smo dozvolu, znači, do 15.8. Na vrijeme smo predali zahtjev da nam se ta dozvola produži, ipak je to sredina ljeta, međutim, usmeno je odgovoreno tajnice da nam se neće produžiti, da gospodin Ivošević nam ne želi produžiti dalje dozvolu. Hoće li primiti Ivicu Marina i ostale umjetnike branitelje na razgovor, pitamo zamjenika Bojana Ivoševića dok se nalaze pred ulazom u gradsku upravu. Mi smo primili 3 umjetnika, već što putem dopisivanja elektronskom poštom, što ode u zgradi gradske uprave koji su se žalili na navedenog gospodina, koji su jasno dali do znanja da su na ruke plaćali da budu na navedenim lokacijama i to više cijene nego što on plaća u gradu. Činjenica da cijela ta kolonija nije istina, kako on govori da gradonačelnik može odobriti 90 dana, ne može. Odluka o manifestacijama, manifestacije ograničavaju na 60 dana. Zapravo on svjesno priznaje da su bivše vlasti izigravale odluke gradskog vijeća, spajale manifestacije jednu na drugu i tako njemu omogućile bez natječaja da obavlja djelatnost u centru grada cijelo ljeto, bez da drugi slikari mogu tu funkcionirati. Imamo prijave i određenih ljudi koji su tu radili, a nisu hrvatski branitelji, tako da zapravo radilo se o jednom biznisu koji je započet u 2 mandata unazad, koji je godinama funkcionirao jer se nitko nije htio zamjeriti baš radi ovoga. Evo, vi upravo sad ste tu, postavljate mi pitanje jer je netko branitelj i vrši javni pritisak da mu se nešto nezakonito dodijeli. Mi se nikad nismo pozivali niti smo mi trljali na nos da smo mi branitelji. Mi smo ponosni svi što smo branitelji, ali nikad nikome nismo trljali na nos. Sudi smo se predstavili kao umjetnička udruga, ljudi koji već godinama rade humanitarne akcije. Neću reći da smo zadužili, nismo nikoga zadužili, na nam je osobno zadovoljstvo da nešto radimo tako i to nas i drži i na životu. I jednostavno nije fair, nije ljudski da nas se ovako ignorira. Treba imati hrabrosti, presjeći i reći gledajte, bit će po zakonu ili neće biti nikako. Osobno on je u kampanji prijetio štrajkom glađu i novinarima da bi dobio nešto nezakonito. Dobio je. Mi kada smo se vratili to nismo produžili i ne planiramo više davati nikome po stričevima, rodbinama i sličnom, već isključivo na temelju javnog natječaja. Slikara će u Đardinu biti i to će biti oni kojima je interes od grada u smislu da najviše plate, bit će dio za branitelje, bit će dio za komercijalno, što se kaže, postoje ljudi koji se bave slikarstvom, a koji nisu branitelji, jer itko tko je rođen nakon 1977. godine ni ne može biti hrvatski branitelj. Tako dozvolimo slikarima da rade u gradu Splitu, prestanimo favorizirati jednu udruku koja na terenu na kraju niti ne drži sve branitelje, niti to radi na legalan način, već na crno uzima na ruke novce, prestanimo ih štititi, jasno progovorimo o strateškim ciljevima, to su javni natječaji, svima jednako u gradu Splitu, a ne vi ste sa 2 gradonačelnika unazad nešto nelegalno dogovorili pa ste nastavili to tako koristiti 7 godina. Znači ovako, mi smo dobivali 15 štandova, a nas je 15 štafelaja, nas je bilo tu neka 9, neka 10, mi smo nudili nekim drugim udrugama da tu dođu, međutim nema niko snage stati cijeli dan na suncu, a otprilike na svakom štandu mi držimo naše osobne stvari, stvari naših kolega. To sve govorimo o udruzi i ljudima koji rade u našoj udruzi. Za ljeto, znači kad je punih 6 mjeseci, naša udruga plati 20 kuna po metru dnevno i to ispade 54.000 kuna na cijelo ljeto. Ljudi koji sami proizvode svojim rukama. I mi smo pristali na tu cijenu, samo eto da budemo tu. Nikad nismo ni pravili ni probleme. Pritiske i nerede raditi neće, legalisti su, poručuje Ivica Marin u ime članova udruge Blue.
U srcu Carske palače na vrhu peristila poznati je gradski atelje u vlasništvu obitelji Perajca. Ana Perajca, povjesničarka umjetnosti s doktoratom iz fotografije, svjedok je vremena u kojem turizam bez jasne strategije raseljava najstariji povijesni naseljeni spomenik na svijetu. Centar grada više nije magnet svojim građanima, a starosjedioci koji nisu djedovinu pretvorili u apartmane odlaze iz palače. Moja obitelj ovdje tri generacije radi, četiri živimo u istoj zgradi, četvrta sam ja, a druge obitelji koje su starije, koje tu žive od 14. stoljeća nadalje, koje su gradile palaču, još uvijek su unutra, bore se, grčevito i drže se, međutim pitanje je na koji način će se taj život moći regulirati dalje. Jer činjenica je kad ti zadnji ljudi budu izašli vani i kad te zadnje lokacije, a znamo koje su zadnje lokacije, dakle peristil, na peristilu se vlasnička struktura, ovoga morate biti svjesni, nije mijenjala od Drugog svjetskog rata. Dakle, ništa na peristilu nije promijenilo vlasnika od Drugog svjetskog rata. Kad se jedan put promijeni vlasnička struktura na peristilu i na mjestima koja su od glavnog interesa ovoga grada, onda ovaj grad će uistinu potoniti. A sadržaj, onaj povijesni, kulturni, kao da je sve manje svet. Sve su brojnije slike razuzdanih mladih turista koji uriniraju po našoj baštini, povraćaju onesvješteni, spavaju na ulicama grada i nemarno ostavljaju za sobom smeće. Vikanje, glasno puštanje glazbe s prijenosnih zvučnika u hodu odzvanjaju gradskom jezgrom cijele sezone. Je li nam se takav turizam trebao dogoditi i zašto? Ja vjerujem da se dogodio zbog tog jeftinog leta koje je sad nekako postao najdominantniji na tržištu, a isto tako zbog toga što neka mladost treba negdje se izdivljati, a istodobno Španjolska je zatvorila vrata takvim turistima i oni su se jednostavno preljeli kod nas. Tako da mislim da je problem zapravo tih turista koji se šetaju sad i traže nove destinacije na kojima će moći raditi ono što su radili u Španjolskoj. Osim što imate tu fotografsku radnju, vi živite tu u neposrednoj blizini peristila, spavate li vi ikad? Pa ja moram priznati da ja spavam popodne između 3 do 5. Ja zatvorim radnju pa onda malo uhvatiti sna tu, onda nešto tu peci bokuni po noći i nešto vikenda. Uglavnom ovdje niko ne spa, ovdje je opsedno stanje konstantno. Dakle, činjenica je da radno vrijeme negdje do ponoći je kafićima. Nakon toga ta mladost ne zna gdje će, oni uzimaju u trafikama pića i onda luduju do ujutro, a neki od njih se pridruže tim pub crawl turama ili idu s njima pa nakon toga budu kompletno demolirani i onda padaju po gradu, razbijaju i tako to. Stanarima je prekipjelo. Iz zatvorene grupe na društvenoj mreži Getanima izašli su u javnost s određenim zahtjevima prema svima odgovornima za ovu situaciju. A zadnjih dvije godine intenzivno radimo i na dokumentiranju problema kako bismo mogli iskomunicirati što se zapravo događa ovdje. Jer činjenica jest da su Splićani prestali dolaziti u grad upravo zbog stanja u kojem grad je, napušteni smo zapravo od naših sugrađana i ne možemo dijeliti to iskustva koja se nama događaju, a ona se šire i na druge kvartove. Dakle, ovo što se nama događa, nama se događa samo prvima. I onda to nastavlja ići dalje u jednom negativnom valu koji će zahvatiti do kraja desetljeća sigurno i sve ostale kvartove i postati će teško kao što je i nama. Ono što smo mi već najavili prije njihovog zahtjeva su to zaštitari, ali to sam ponovit ću, dao jasnu proceduru da to treba predviditi u proračunu, provesti javnu nabavu, donijeti odluku koja će se naslanjati na zakon, provesti javno savjetovanje i usvojiti je na gradskom vijeću. Tako da zbilja preko noći to nije moguće, mi smo već krenuli u tom smjeru i za iduće ljeto to će sve biti spremno. Velike kritike idu i na pub crawl. Stvari da oni uopće, oni se izuzimaju od zakona o javnom okupljanju na način da njih vode licencirani turistički vodiči. I ti pub crawl zapravo su turističke ture koje određene turističke agencije prodaju. Mislim da će to trebati raspravljati i na jednoj višoj razini Vlade Republike Hrvatske i ministarstava da se jednostavno prevenira to zabranom možda prevelikih turističkih grupa ili konkretno vođenja turista od strane licenciranih turističkih vodiča u sitnim noćnim satima. Zakoni su vrlo jasni, ja ne mogu evo večeras nazvati neku zaštitarsku agenciju i reći ajde dođite meni na rivu ili Marmontovu, no, tada bi ja bio u prekršaju zakona o javnoj nabavi. No, može se pozvati policiju. Dok Splićani grintaju da nisu dovoljno prisutni u gradu, iz policijske uprave Splitsko-dalmatinske poručuju. Dakle, uz redovne poslove zaštite života i imovine i prevencije kaznenih djela i drugih protupravnih ponašanja, obzirom na to koliko možemo u nekakvom realnom vremenu, optimalnom broju, svakog dana smo na području grada Splita i
pokušavamo preventivno djelovati, ali i sankcionirati sva uočena ponašanja koja se vezuju uz neprimjerena ponašanja osoba, posebno u centru grada. Mi smo i do sada u našim odgovorima novinarima i građanima također ukazivali na to da kada vidu nekakva nedolična ponašanja da nam se jave. Naime, ne tražimo mi od građana da oni rade naš posao, nego mi ne možemo biti u svakom trenutku na svakom mjestu i vidjeti svaku negativnu pojavnost. Ukoliko je to moguće, ukoliko ste u mogućnosti, nazovite nas. Mi ćemo doći, ako nam u tom trenutku, možda smo negdje i u blizini, možda sankcioniramo nekoga drugoga. Preveliki je broj trenutačno gostiju da bi mi mogli biti, ako ćete sada vam reći ovako malo i naše po dalmatinski, za svakog kantuna. Ne možemo, nema nas toliko. I gradovi su zabranili pub crawl ture, to je činjenica. Dakle, ako su neki mogli, vjerojatno mogu i naši. Drugo, postoje gradski prostori nad kojima grad ima nekakvu vrstu kontrole i u ugovorima sa svojim najmoprimcima mogli bi sigurno rješavati stvari, jer činjenica je da grad kao takav ne rješava stvari unutar vlastitih prostora, prvenstveno, dakle unutar njihovih prostora se događaju problemi, od te žive glazbe koja se preljeva na ulicu, primjerice galerije umjetnina i nekih drugih prostora koji isto tako iznajmljuju, dakle oni to mogu riješiti. Može i se i dogodi da nas se ne primi, međutim problemi se moraju rješavati, ako se ne budu rješavala na dogovoran način, oni se uvijek na kraju poluče kriza, mislim, nikome nije u interesu. Svima je u interesu da Split i dalje pripada Splićanima, da se očuva kulturna baština i baština spomeničke vrijednosti nulte kategorije, te da grad opet bude ugodan za življenje. Napokon se krenulo u realizaciju gradskog projekta Stari Hajdukov plac. Grad je inicirao sastanak s predstavnicima uprave Hajduka, a s njima su za stol sjeli gradonačelnik Ivica Puljak s oba zamjenika. Dakle, sastanak je jučer bio vrlo konstruktivan, bila je ekipa na čelu sa predsjednikom Hajduka, gospodinom Lukšom Jakobušićem, bila je ekipa s naše strane, pročelnici koji su za resor urbanizma i svi ljudi koji su vezani za taj projekt. Dogovorili smo se da ćemo, dakle, krenuti u realizaciju projekta koji je bi uključivao multifunkcionalni stadion na mjestu Starog Hajdukovog placa, podzemne garaže ispod tog multifunkcionalnog stadiona, zatim garaže na Kragićevoj poljani za građane Varoša, obnovu tržnice i na južnoj strani prostor za kulturu, to je drugu scenu HNK i prostor za tradicijsku kulturu. Projekt će se realizirati u suradnji s Hajdukom kao strateškim partner. Mi ćemo, naravno, uvijek o svemu tome moramo jako puno voditi računa i da nađemo adekvatan prostor zamjenski za rugby klub i za baseball klub i zajedno s njima ćemo naći rješenje koje će zadovoljiti sve. Kada to definiramo, zatim ćemo definirati program projekt natječaja za taj, to se zove gradski projekt Stari Hajdukov plac, i onda ćemo raspisati natječaj i kroz natječaj ćemo dobiti rješenja, zatim ćemo pronalaziti financiranje za to i ja se nadam da do kraja sljedeće godine bi sve to imali zaokruženje da bi zaista onda mogli početi i u pravu realizaciju projekta. Ideja za financiranje ne nedostaje, kazuje gradonačelnik. Recimo, parking ispod tog multifunkcionalnog stadiona je jedna isplativa investicija koju bi onda radila naša firma Split Parking. Ovaj drugi parking bi mi napravili isto tako sa Split Parkingom za građane Varoša. Financiranje samog stadiona bi vidjeli kroz različite vrste fondova, pokušali bi razgovarati sa različitim dionicima kao što su država ili druge sportske organizacije. Tržnicu bi naša firma Parkovi nasadi, a ovaj južni dio koji vezan za kulturu, to bi prijavljivali na natječaj iz kulture. Stari Hajdukov plac je zaštićeno kulturno dobro, pa se sve planira u suradnji s konzervatorima. Već po reakcijama nekih koje smo dobili, mislim da su ljudi zadovoljni, zašto je to javni prostor koji će biti multifunkcionalan, u kojem će se moći održavati sportski događaj, u kojem će Hajduk biti glavni partner, ali i ostale stvari kao što su razni kulturni događaji, koncerti, klizalište i takve stvari. Dakle, sav taj prostor će biti javni prostor za građane Splita i mislim da umjesto da se tamo grade, ne znam, stanovi, poslovni prostor ili bilo što drugo, to će biti sve za građane Splita javno i mislim da će se to biti svidjeti svima. Kako mi zvuči? Pa jedno je kako zvuči, treba vidjeti kako će se napraviti. Ja mislim da je jedan od osnovnih problema u Hrvatskoj što se vrlo često ispunjavaju forme. Dakle, nešto se napravi, piše se, kaže se, priča se, hvali se, napravili smo, ali pitanje je kako. Mi moramo voditi računa o povijesti našeg naroda. Mi smo stari, dostojanstveni narod sa svojom kulturom. Ne možemo sebi dozvoliti da radimo površne stvari. Sigurno,
od ideje to fantastično. I hvala Bogu da se konačno pojavljuju ljudi koji promišljaju na pravi način i samo Bože daj da se napravi na pravi način. Ponavljam, nije važno napraviti, nego kako je? A šta se god napravi, neka se napravi. Je simbol, Hajduk je simbol Splita i trebalo bi ga ostaviti. To isto kao da diramo Dioklecijanovu palaču. Pa to je dobro. I dobro je i za Hajduk, a dobro je i za ljude koji žive u centru da se imaju di parkirati. Ja sam tu cijeli život i znam kako je, da je uvijek problem sa parkingom. Dakle, podržavate? A podržavam, ne znam u detalje, samo iz onoga kako ste mi rekli, ali u svakom slučaju je pozitivno i ja bih to podržao. Nastojati će da stadion zadovoljava najsuvremenije zahtjeve i da se tu igraju europske utakmice, poručio je predsjednik uprave Hajduka Lukša Jakobušić uz nadu da će Hajduk uskoro opet igrati na starom placu. Rast cijena energenata prelijeva se na cijelu ekonomiju, a crni ekonomski podaci se objavljuju iz dana u dan. Zbog čega je došlo do drastičnog skoka cijena energenata i koliko su opravdani, upitali smo pročelnika katedre za financije Ekonomskog fakulteta u Splitu Josipa Viskovića. Cijena plina je naravno određena prije svega situacijom u Ukrajini i praktično puno manjim uvozom plina iz Rusije. Ako znamo da je Europska unija 40% plina uvozila iz Rusije prethodnih godina i da se to ove godine sigurno smanjuje i već su najave o štenji, nije ni čudo da raste cijena plina. Što se tiče nafte, ona je ipak malo složenija, puno je više faktora koji na nju utječu. Evo, bio je jedan lijepi trend pada cijene nafte, međutim, evo, jučer nakon najave OPEC-a da će malo ipak smanjiti količinu proizvodnje, odmah je cijena porasta. Tako da nije samo stvar situacije u Rusiji kada je nafta u pitanju. Isto tako je pitanje što će se događati s monetarnom politikom SAD-a, hoće li odlučiti nastaviti dizati kamatne stope ovim tempom, što onda daje naznaku i određenog usporavanja gospodarstva, što nas smanjuje potražnju za naftom, što bi trebalo djelovati na njezin pad. Isto nešto što je teško predvidjeti, što ćemo tek vidjeti što će se dogoditi. Nije isključeno da Fed nastavi s podizanjem kamatne stope kako bi usporila inflaciju, pa čak i po cijenu recesije, pojašnjava dr. Visković. Takve nekakve trendove u Europskoj uniji još uvijek ne vidimo, ono nije isključivo i može se razmišljati u tome smjeru da se u stvari po cijenu recesije podižu kamatne stope drastičnije kako bi se obuzdala inflacija. Konačno što se tiče električne energije, možda je tu meni osobno iznenađujući porast, budući da praktično više od pola proizvodnje električne energije u Hrvatskoj stvaraju hidroelektrane. Međutim, istina, postoji taj jedan dio uvoza električne energije, neki 25%, i dio naravno što se iz termoelektrana dobio vjerojatno na tu pogonsko gorivo, ali plin, nafta, i u tom slučaju dolazi do efekta prelijevanja. Međutim, nikako ne vidi razlog da taj porast cijena električne energije bude i troznamenkast, koliko vidimo po medijima da se neka poduzeća javljaju, a i kućanstvima se isto tako najavljuje dosta velik porast cijena električne energije. Mislim da bi tu vlada trebala prije svega jasnije objasniti građanima zašto o takvim porastima cijena električne energije govorimo, jer nije to baš da odnosi Rusije i Europe utječu toliko. U Splitskoj Banovini imaju neke ideje kako uštediti na potrošnji električne energije. Što se tiče gradske uprave, mi još imamo ugovor do sljedeće godine o fiksnoj cijeni koja se nije povećavala. Mi ćemo se pokušati pripremiti za taj udar koji bi došao do godine instalacijom solarnih krovova na raznim javnim institucijama, isto tako i promjenom rasvjete u LED rasvjetu koji će se onda smanjiti račun za struju. Neke naše institucije, neke naše firme su već dobile povećane račune za struju, to nekoliko puta, i to je sad zaista problem za njih kao i bilo za sve druge. Mi ćemo tu rješenje tražiti zajedno sa svima koji imaju sličan problem, sa ostalim gradovima, općinama i javnim tvrtkama, i zajedno s državom da nađemo neko rješenje, jer to je zaista velik udar koji u konačnici na bilo koji način će ipak doći do građana, i mislimo da svi zajedno moramo podijeliti taj teret i pokušati naći najbolje rješenje.
I dok cijene vode lete u nebo, direktor vodovoda i kanalizacije Split šalje donekle umirujuće poruke. U odnosu na sve ostale gradove, ali evo kad uzmemo grad Zagreb, Osijek i Rijeku kao najveće gradove uz grad Split, imamo najnižu cijenu vode. U odnosu na te sve gradove mi smo niži u rasponu od nekih 21% pa skoro do 28-29%. Dakle, od 2014. cijena vode na području grada Splita se nije mijenjala. Cijelo vrijeme smo odoljevali i postizali uštede u smislu racionalizacije poslovanja i svih drugih načina koji su nam bili na raspolaganju, tako da i to činimo i dalje. Međutim, evo vidimo da dolazi do naglog povećanja cijene struje. Postojeći ugovor s distributerom i dalje traje do studenog ove godine. Mi ćemo biti primorani provesti novu javnu nabavu i po sadašnjim analizama koje mi smo proveli, koje sagledavamo prema burzi koja je javno dostupna, utvrđeno je da to povećanje cijene energenata što se tiče struje ide skoro do 300%. Vlada je najavila intervencijske mjere kako bi smanjili drastičan skok energenata. One su trenutno u izradi te će biti usvojene na sjednici u rujnu. Mi kao vodovod trenutno izrađujemo četverogodišnji plan i ove sve stvari koje sam prethodno naveo smo ukalkulirali i pričekat ćemo i pogledat ćemo što će se dogoditi sa paketom mjera i što mi možemo još dodatno učiniti kako bilo kakvo povećanje za građane ne bi bilo imalo teške posljedice u smislu da to bude bilo kako veće povećanje cijene. Određenih korekcija će ipak biti, a u rujnu bi se moglo znati i kakvih. Ali ja se stvarno nadam da to, ako se i dogodi, neće biti znatno povećanje i neće biti povećanje, na primjer, na ovoj razini koju ima sada grad Zagreb, Osijek i Rijeka, koji još nisu niti povećali cijenu vode. Dakle, mi smo u odnosu na svih njih niži sa cijenom vode između 22% i 27%. Tako da ja se nadam da jednostavno u tim nekim okvirima da mi budemo, da možemo biti zadovoljni. Po svemu sudeći, građane očekuje teška jesen i još teža zima. Drugi put u Hrvatskoj, a prvi u Splitu, održat će se Europsko prvenstvo u vaterpolu. Ove godine od 27. kolovoza do 10. rujna 2022. u Spaladium Areni. Nakon nekoliko mjeseci intenzivnih radova, zaista u ovom trenutku možemo potvrditi da mi kao organizatori spremno dočekujemo i s veseljem evo, primamo na dnevnoj bazi, na dnevnoj razini čitav niz reprezentacija. Prvi utisci svih njih su vrlo, vrlo pozitivni. Split je prekrasan grad, Dalmacija, Hrvatska su prekrasne, a evo sada imamo i prekrasnu Spaladium Arenu i mislim da smo spremni da priuštimo evo, 2 tjedna vrhunskog sportskog spektakla. Dan je bazen u maloj dvorani koji služi isključivo za zagrijavanje pred utakmicu. Dakle, ovdje smo sada na glavnom bazenu gdje se održava natjecanje i gdje će se ovih sljedećih 14 dana odigrati 92 utakmice. Međutim, sad je pred nama u biti ovih sljedećih 15 dana najvažnijih, jer i spremni smo da zaista damo sve od sebe, da se svi osjećaju ovdje lijepo tijekom 15 dana, pa neka pobjedi najbolji, a mi se iskreno nadamo da ćemo to biti mi. Prije 12 ljeta u ovo vrijeme Europsko prvenstvo održano je u Zagrebu, a zlatom su se okitili hrvatski vaterpolisti i ovoga puta borit će se za najsjajniju medalju. Da, bilo bi lijepo da se ponovi to. U svakom slučaju moramo imati na vidu da su to sasvim dvije različite reprezentacije. Ovo je jedna nova, jedna reprezentacija u stvaranju, ali koja je pokazala da može napraviti velike stvari. Ja samo evo vjerujem i očekujem da će što manje amplituda biti u našoj igri, to je ono što je karakteristično za nekakve nove ekipe, da ćemo, ponavljam, uživati svi u ovom vrhunskom ambijentu i da ćemo pokušati išto dalje, pa daj Bože da se ponovi Zagreb za Hrvatsku. Barakude su odradile pripremnu utakmicu sa reprezentacijom Srbije, koja je također u lovu na medalju. Cilj reprezentacije Srbije su olimpijske igre u Francuskoj, odnosno u Parizu 24. Sve ostalo su stepenice do tog cilja. Nijednog momenta u svojoj karijeri, pre svega kao igrača, a poslije kao trenera, nisam tražio alibi. Jednostavno ne može da se utiče na određene stvari i sigurno da u suštini uvijek treba pružiti šansu, kao što ja pričam da
ovom timu, iako da kažemo kroz dva posljednja takmičenja nismo ostvarili određene rezultate, treba pružiti šansu, tako da sigurno ovaj kolektiv i tim treba da raste, kao što sam rekao, do samog cilja, to je Pariz 24. Ženska vaterpolska reprezentacija u proteklih nekoliko dana imala je problema sa koronavirusom, no to ih nije omelo u pripremi za europsko zlato. Pošto je naša momčad se sastoji većina od mladih igračica koje su igrale svjetsko u Beogradu, njih 7, tako da smo njih morali isto čekati do kraja da završe, da bi se kompletno skupili i da bi mogli krenuti sa pripremama. Tako da smo mi u zadnjih 10 dana, 15, što smo napravili, napravili smo i to nekad može biti dovoljno za dobar rezultat, nekad je i previše malo, previše treninga loše utječe. Tako da vidit ćemo, mi smo zadovoljni pripremama i nadamo se dobrom rezultatu. Osim prvenstvenih utakmica koje će same po sebi biti zanimljive, organizirani su i brojni popratni događaji. Organizacijski odbor je ovih zadnjih nekoliko mjeseci radio na tome da osim samih sportskih natjecanja priuštimo pozicioniranje Splita, Dalmacije, Hrvatske, dodatno kvalitetno pozicioniranje na turističkoj karti svijeta. Dakle, želimo prvenstveno gradu Splitu i Dalmaciji dati jednu dodanu vrijednost vezano na kulturno, društveno, zabavni aspekt događanja kojih će biti čitav niz tijekom ovih dva tjedna, a prošli tjedan smo primjerice uz suradnju sa Muzejom sporta Hrvatske, zatim sa Hrvatskim klubom karikaturista otvorili dvije izložbe. Čeka nas još i postav Splitskog muzeja, splitskih uspješnika, tako da će biti tu čitav niz kulturnih, ali i zabavnih organizacija. U Splitu će se za europsko zlato natjecati 28 reprezentacija, od čega 16 muških i 12 ženskih. U najjačim sastavima bit će aktualni svjetski prvaci Španjolci, olimpijski reprezentacija Srbije te europski iz Budimpešte.